morskoj obali. Osjećam kroz san kako se meša talasanje mora i moje disanje, buđenje slutnji i leopardsko bliženje mraka. Osjećam da sam sa neprozirnim dnom vode jednaka. Osjećam da će sna granje povenuti čim se probudim, nestaće brže od obalske na pesku pene i zaboravit ću kako su se mešale sa biljem snova korala grančice crvene. Osjećam da su nerazlučni moje disanje i talasa huka kao dete i žena tek dan trudna i da će se brzo povući ova plima, ova noć, mračna i uzaludna.